Dobrodošli u domovnicu. Evo što smo pripremili. Kod spomen obilježja na mjesto događaja komemorativnim skupom, položenim vijencima, upaljenim svijećama i molitvom, odana dužna počast 13-orici branitelja poginulih u vojnoj akciji na Privlačkom putu Mirkovcima. U rubrici svjedočanstva govore sudionici akcije. Dan pobjede, domovinske zahvalnosti i Dan hrvatskih branitelja osim u Kninu obilježen i u brojnim gradovima Hrvatske. Iz Vukovara, treću godinu za redom, simbolično su pod Knina kao znak povezanosti ova dva grada poletjele stotine golubova. U znak zahvale svim hrvatskim vitezovima, Mladinu Štarac prešao 600 km biciklom do Knina. Mirkovcima i Županji ove godine obilježena je 26. obljetnica pogibije 13-orice hrvatskih branitelja pripadnika 3. gardijske brigade. Iz Vinkovaca put Mirkovaca 22. srpnja 1991. godine krenulo je 80 hrvatskih branitelja. Cilj im je bila deblokada ceste Mirkovci-Tovarnik. Na takozvanom Privlačkom putu 13 ih je izgubilo život, 40 ih je bilo ranjenih, a dva pripadnika bila su zarobljena. U rubrici svjedočanstva govore sudionici ove akcije. Lijep vam pozdrav i hvala što ste se odazvali pozivu da evo progovorimo o ovoj akciji u kojoj je, kao što sam evo već rekla, poginulo 13 vaših suboraca. Sa nama u studiju su Mato Nadarević, pripadnik evo 3. gardijske brigade. Dobro nam došli, Mato. Dobro došao. Zdravko Lucić, dobro nam došli. Fantom. I sa nama je Ivica Durdov. I vama lijep pozdrav. Evo, idemo se prisjetiti, 26 godina je prošlo, 22. srpnja 80 hrvatskih branitelja krenulo je u ovu akciju. Bila je to prva akcija koja je vođena na ovome prostoru. Kao što sam rekla, vaša zadaća je bila deblokada puta Vinkovci-Tovarnik, odnosno jednom zgodom na obljetnici su mi rekli vaši suborci uspostavljanje mira i reda. Da, i to. Kako je to bilo? Kad ste krenuli? Pa, krenuli smo eto iz Županje u noću. Došli smo negdje po 2 sata na Staru branu. Sa Stare brane krenuli tamo prebacivanje po onom Šipragu. Ujutro u 5 smo bili već pred selom. Uh-huh. I mi smo nje iznenadili. Uh-huh. 80 vas je krenulo. Tako, nas 80. Mi smo nje iznenadili. Ušli smo mi u selo i u biti onu postavljenu zadaću mi napravili, ali ovo ostalo nije išlo. Uh-huh. 13 poginulih. Tako je, 13 jako poginulih. Veliki broj ranjenih. Da. Evo, vi ste bili ranjeni. Nažalost, i to jako, jako teško ranjen. Pričali ste mi, evo, dok se nije upalila kamera, tako ranjen. Uspjeli ste se sami spasiti jer je to bila iznimno teška situacija. Znam da je teško vraćati se u te dane, ali evo, kada ste ranjeni i da li odmah na početku akcije, kako je to bilo? O, to je bilo pri kraju akcije. Mm-hmm. Onda smo tako i se, čak sam i naoružanje ostavio, nisam mogao vući. Gdje ste bili pogođeni? U desnu lopatcu, desno rame. Da, da. Kolika je bila rana? Pa, nisam tad znao, tad smo preko uniforme preko svega za ali, ovaj stavili. S obzirom na težinu ranjavanja, evo da malo pobliže kažemo gledateljima, iznimno teška rana. U današnjim uvjetima ne može čovjek ni pojmi da ste vi uspjeli doći i spasiti se. Pa još tada je nama bilo to neobično ranjavanje. Da, mi smo nekad mislili to kad te pogodi da si odmah mrtav. Pola lopatice niste imali? Da. Pa ne, imam legnuće veliko. Da. Uh-huh. Međutim, uspio sam, eto tako, preveli su me i svojim nogama smo izašli na Privlački put i odatle smo s našim kombijom do Vinkovačke bolnice.
Koliko je trajala akcija? Rekli ste, vi ste na samom kraju bili ranjeni. Vi ste bili zapravo pripremljeni, spremni za ovu akciju. Međutim, krenulo je po zlu. Pa krenulo je po zlu. Mi smo svoj zadatak ispunili i mi smo čekali ostale pripadnike. Izgubile su se sve veze, rekli ste. Međutim, veze su sve popucale. Znamo svi dobro da je JNA bio, da je to njihovo djelo. I mi nismo imali komunikaciju nikakvu sa ostalima. I zato je došlo do ovakvih velikih žrtava. Onda je cijelo selo na nas, Županjsku satniju, na taj dio se prebacilo i kako je bilo. To je eto, tako da je sve. Vi ste, Ivice, bili zarobljeni. Znači, da. Vi i još jedan vaš suborac, rekli ste mi evo da su to svi ovi dečki koji su nastradali, najveći broj sa Županjskog područja. Tako. I vas trojica ste sa Županjskog područja. Ivice, kada je sve krenulo po zlu i kada su prekinute komunikacije i kada je na vas krenula sa svih strana vatra, neki su se spasili, nažalost 13 je izgubilo živote, vas dvojica ste zarobljeni. Da. Kako je bilo to? Kako je bilo? Bilo je teško, bilo je ružno, bilo je za ne povjerovati da to tako može izgledati. Odveli su vas prvo u Mirkovce, pa u Šid, pa onda u Beograd. Tako je. Prvo ranjen sam bio. I onda su nas odveli u selo, centar, i tamo su nas sjeli ispitivali prvo. Ja sam bio ranjen, pa su me previli bili. I ispitivanje i u podrum i bili su nas tukli, bili su nas pištolj, usta, nož, pod vrat i kasnije smo morali ići takvi izudarani i Sprebijanić kupiti te naše prijatelje poginule i tako. To su slike koje svaki čovjek potisne, ali nikada ne zaboravi. Tako je. Nakon maltretiranja u Mirkovcima i mučenja prelazite u Šid pa u Beograd. Da, išli smo, odvezli smo se u Šid i tamo smo nas držali. Ja ne znam šta je to neka njihova policijska postaja bila, šta je bilo. Držali su nas tamo dan i po, jer kad su nas stavili u prostoriju, bilo je non-stop svjetlo. Nisi mogao se orijentirati, jel dan, jel noć, nisi imao sata, nisi imao ništa. Ta ispitivanja su bila stalno? Pa bila su u Mirkovcima i onda su, kad su nas u Beograd. U Beograd su nas nakon Šida odvezli i tamo su nas ispitivali. Jeste li u tim trenucima... Da li je uopće kroz glavu prolazilo to da ćete uopće biti spašeni i da ćete sve to uspjeti preživjeti s obzirom na sve te muke koje ste prošli? Pa mogu vam reći da je. Jer ja sam u to vrijeme sadašnja supruga, jel hodali smo i kad ću ići jedno veće od nje, ona kaže možete zarobiti, možete raniti, ali ćeš se vratiti. Vjerovali ste. Tako je bilo, vjerovao sam, da. Ta vjera i mnogi su mi rekli, hrvatski branitelji koji su ovdje bili i prošli sličnu sudbinu kao vi, jednostavno vjera u Boga, krunica, to je bilo nešto što uz čega su se uhvatili i vjerovali da će im se pomoći. Prva razmjena. Prva razmjena, da. Kolovoz. 10.8. tako je došli, jer dovezili smo nas na stari, onaj nadvožnjak u Županji. Bilo je ja i prijatelj Karšaj. Smo bili, ali trebali su dvojicu za dvojicu. Onda nisu oni htjeli, tražili su još jednog. Onda su to, dok se to sve riješilo, kako ide u Vinkovce u vojarnu. Onda su nas dovezli u vojarnu. Bili smo u vojarni dok toga nisu iz Osijeka, dakle, već dovezli. I onda smo mi van iz vojarne, oni unutra. Eto, tako da je bila razmjena. Osjećaj kada ste bili ponovno među svojima. Da. Osjećaj. Nisam jednostavno mogu vjerovati, ali evo, to je to bilo. Kada ste vi, Zdravko, bili ranjeni, evo, rekli ste, bili ste privijeni, s obzirom da ste pola lopatica nije bilo, to je bilo strašno, strašno ranjavanje. Bili ste u bolnici. Koliko je dugo trajao oporavak? Bio sam u Vinkovcima u bolnici. 36 dana sam ležao.
I poslije toga ponovo se vratio u postrojbu u Nuštar i to je tako. Naravno da nije bilo dvojbe, o tome ćemo kasnije, Mato. Idemo se vratiti ponovno ovoj akciji. Kada ste, vi ste spremni išli u akciju, evo ponovit ću još jednom, 80 vas je krenulo. Krenulo je po zlu kada su prekinute veze i kada više niste imali komunikaciju sa ostalim punktovima i braniteljima. No ono što je bilo zapravo tada već jasno da se JNA svrstala na drugu stranu, jer oni su zapravo pucali po vama, evo to ste i vi sada rekli. Jeste. Pa kad smo mi ušli u selo i tamo ušli skoro zadnji dio gdje je sad Lamut, tamo su bila dva tenka i tri transportera. Baš me je Goran Blažević potrebao njega 5-6 četnika, da me utekli su kod JNA. I oni su dva pucali po nama. I čim su vidjeli da su ovi malo stisnuti, oni su po nama prašli. I što kažete odmah, čim su mi ošla komunikacija, pukla, nema tu, to je krčanje, niko nikog ne čuje. I mi smo brzo svoju zadaću nabavili, mi smo ušli njima u kuće, oni su kuće kavu kuvali, tamo već bilo, oni su utekli iz kreveta. Jer oni su u biti bili spremni nada dočekaju, samo nizdali kad ćemo. U kanalu vidjeli su oni, to su bili rov do rova, sve pripremi to, sa naoružanjem. A i onda, šta je bio, to je početak rata, nismo imali rapova, mi smo municije i svega što smo mogli staviti u džepove, to smo i poneli. I onda to, mi smo krenuli u 2 sata ujutro, pa to nema pića, nema hrane, nema ničega. To je došlo 10 sati, 11, kada se nas tišli, dobro smo izašli. Bili ste u kanalu i zapravo niste se... Jedan dio bio u kanalu, jedan dio tam bio prema privlaci na ovom raskršću. U biti su ovi u sredini koji su bili drugi vod, oni su najviše nadržali. Ovih 13 dečki koji su poginuli, je li bilo izvlačenja mrtvih? Kako je kasnije sa njima bilo? Jesu li oni njih predali? Što je bilo? Pa to zna više dobro. Pa evo, to kad su nas, jel, poslije podnevni sat, no i oko 5-6 sati sad, ne mogu točno se sjetiti vrijeme, ali išli smo i kupiti. Kupiti je ko ranjen. Ako je još bio živ, tu su došli. To vas dvojica koji ste nas bili dvojica, zarobljeni, da, vi ja, i gospodin ja, Karšaj. Da, da. Gdje smo i bili našli, bili su ranjeni i kasnije su imali svi metak u glavi, rupu. Pobijeni naknadno su bili ubijeni. Znači da osim toga što su bili ustreljeni u akciji, ponovno je još svako dobio metak. Još je svaki imao metak, imao u glavi. Pa vjerojatno nisu svi ubijeni na kanalu. U akciji samo je. Nisu mogli svi smrtno dobiti svaki metak. Onda malo su još tamo iživljavali se na njima. Da. 13 dečki. Da, 12 ovdje. 12, jedan sam i kočke strane tu dobio snajperom u Jelaću. Tada koliko je trebalo da se dođu na našu stranu i da ih se zapravo može dostojno pokopati? A to je, bilo je to brzo. Nije to dugo bilo. Išli su, vozili za Vinkovačku bolnicu. Da. Ali bilo to unakaženo tijelo, to je bilo. Da. To su oni puštali na prvu pomoć, to je išlo, to je dogovoreno bilo. Oni koji se sjećaju tog vremena, sjećaju se i 12 lijesova koje su doveženi na središnji gradski trg u Županji, odakle su se svi iz Županjske Posavine i oprostili sa njima. Bili su to strašni jauci. Mato, svjedočite i to vrijeme. Pa, išli smo mi tako po svaka grupa, u svako selo išlo kao osiguravalo groblja tamo i davalo počasno, tako da to je bilo. Rekli smo da je to bila prva jedna akcija, onako vojna akcija, ako možemo tu terminologiju koristiti. Prva koja je trebala biti organizirana i koja je legalno bila akcija, a sad šta je to proizašlo iz toga svega na kraju, to je opet ima neko gore. Ono što vas boli kao sudionike ove akcije, gdje je 13 vaših prijatelja izgubilo živote, činjenica, evo, 26. godina prolazi, nitko nije odgovarao za ovaj zločin. Niko, da, to ja stalno napominjem. Svaki put kad se nađemo tamo, niko. Pa mi da čak ima neki koji šetaju tamo koji su bili. Pa ili familija, ne znam, pupe, mirovine i sve ostalo, a niko ne odgovara. A ima tamo po Srbiji faleze kako su tukli nas, kako su. Za razliku od nas, koji mi nismo njih tamo, mogli smo, što sam ja već govorio, bile su one dve gospođe, neke dve babe, dvoje djece, nismo dali da se puca krenja. A oni da su nas potukli, da nas potukli sve. Da. Recite. Pominjano je neka Mara da je ona nja sve, da je klala, da je ovo. Prikazivali su na televiziji nemilo, a to kod nas nigdje niko ništa ne zna. U ono doba je bilo, ona se falila da je pobila sve redom.
Znači, javno snimali, a niko ni za šta ne odgovara. Vaše mišljenje? Moje mišljenje. Svašta bi rekao, ali ne smijem reći. Da. Što kaže, svašta da stišti, a... Da. Da. I odnos sam odnos prema tom obilježavanju. Pa ne znam, valjda su poginuli i vamo i ne znam... Mm-hmm. Na kraju zemlje je isto, ista stvar, mrtav je mrtav. Da. Isto za državu, za ovu, pa nismo mi. Ali ne znam, to je neki odnos tamo kod nas, nama polo napad, bilimo mi sami. 40 ranjenih, 13 poginulih, 2 zarobljena, zaista, ja zaista velika brojka, ali evo, vi ste 10. kolovoza razmijenjeni, na prvoj razmjeni, 36 dana bolnice, obojica, nijednog trenutka niste dvojili. Čim ste malo, da tako kažem, sebi došli, vi ste ponovno tako je. Krenuli dalje. Tako je. Kako je išao kasnije put? Evo ja, kad sam to razmijenjen, išao sam na ove terapije, pa išli smo malo u Lovran na tu rehabilitaciju. Tako ja i prijatelj, da, Karša je, i onda kad smo se vratili, normalno smo dalje u postrojbu. Da, da. I krenuli dalje. Da, bili ste uglavnom tu, na ovom području. Tu smo bili, da, Županja, Vinkovci, Nuštar i to je to. Da. Vi Zdravko isto? Ja sam išao gdje je išla cijela satnija. Kako ste mogli nakon tako teškog ranjavanja, nakon tog strašnog ranjavanja ponovno ići dalje kada su bile zdravstvene posljedice? Pa možda je li to bilo to... To kažu branitelji, svi koji dođu ovdje u studio, znate, to zajedništvo, ta pon, taj ponos, želja. Obiteljska povezanost, pazite, odmah gledate ko ide mi, a nema tu onda više. Uh-huh. Recite. To je ono što mi se prije nismo poznavali niko. On je iz Gunje, ja sam iz Gradišta, Mato iz Privlake. Mi smo vjerovali jedan drugom kao da smo milion godina skupa. Uh-huh. U toj akciji nas je bilo 5 braća. U toj akciji. Hvala Bogu, svi smo živi, svi smo zdravi. Jel? 3 bratića i moj rođeni brat jedan. Je li i vama kao i svima najteže iz Domovinskog rata sjećanje na poginule kolege, na poginule suborce? Kako ne pogledam svoju djecu, ima i on djecu tako, a njega nema. Da. Djeca bez njega vidim kako moji. Tako da, kako ne pogodim se. Zdravko, vi? Pogađa sve, samo još je gore kad mi ispadne da smo mi ugroženi u svojoj državi. To me najviše pogađa. Živjeli smo u sistemu gdje nismo smjeli reći da smo Hrvati kako treba, a sad živimo u svojoj državi i ispadne da opet mi nismo svoji na svom. Kada se približavaju ovakve obljetnice kao što je ova bila na Mirkovačkom putu o kojoj evo danas govorimo i u kojoj vi svjedočite u tome vremenu, vraćaju li se uvijek iste slike? Čovjek se uvijek jednako osjeća. Možete mi reći kako se vi osjećate uvijek kada su te obljetnice? Kada se uvijek zajedno skupite? Pa, prvo, drago mi je što vidim prijatelje. Jer viđamo sam i ovako u prolazi to, ali tamo kad se skupimo to je nešto posebno. I onda to dođe sve u sjećanje i onda neke mučnine, grčevi u stomaku. To... A ne možeš ne otići. A ne možeš ne otići, tako je. Da, Što vi kažete? Nevezano za same Mirkovce, kod nas u satnije najviše poginulo momaka. Ja ne znam ni jednu satniju da ima toliko poginulih. Što poginuli, što poslije jednostavno i umiru. Uh-huh. Mi svake godine u satniji nas sad... A vi ste bili pri 3. gardijskoj, druga satnija, treće... Yes. Treća satnija, druga bojna. Županjska. Da. Mato, evo i vi još približava se evo kraj naš razgovor. Pa znate kako dođete tamo, drago je vidjeti sve ove ostale, malo se popričamo tamo, onda još kad vidite, mogli smo i biti na onom spomeniku. Tako da... Teško je, dođu djeca, ona žene poginuli. Sad to malo većim obimu se dođe, ali... Sami ste rekli da svakoj obljetnici treba posvetiti jednaka pozornost. O tome se mora govoriti, o tome se mora pričati. To je naša povijest.
I to je ono zapravo što vi branitelji, sudionici Domovinskog rata i želite. Pa tako je da roditelji i djeca ova vide da je to, da nisu oni pali tamo uzaluda. Ipak neko to cijeni, ipak ti oti koji sada dolaze tamo uživaju u tim blagodatima što su oni glavu položili tamo. Da. Onda neko to treba odračunati. Osim o tome što trebamo govoriti, oni koji su krivi, treba ih privesti pravdi. Pred Boga i pred narod. Za kraj. Pa evo, prvi puta nakon 26 godina da ovako nešto o akciji bar govorite. Ja da govorim. Evo. Hvala vam što ste podijelili evo, sva sjećanja i što ste progovorili o ovoj akciji. Evo, čija je bila obljetnica 22. srpnja i u Županji i, evo, i u Mirkovcima. Znam da je teško i pogotovo vama koji ste bili zarobljeni, koji ste bili ranjeni. Ali evo, ako želimo pričati o Domovinskom ratu, onda svakako mjesto trebaju dobiti sudionici, pravi istinski hrvatski branitelji kao što ste tako vas je. Trojica. Hvala vam lijepo na sudjelovanju u emisiji. Pozdravljamo naše sve prijatelje, suborce i gdje god bili. Hvala lijepo još jednom. U povodu Dana pobjede i domovinske zahvalnosti i Dana hrvatskih branitelja, Vlada Republike Hrvatske na sjednici održanoj u Kninu usvojila je prijedlog zakona o pravima hrvatskih branitelja. O prijedlogu zakona telefonom smo razgovarali s resornim ministrom. Naime, izradi ovog zakona pristupili smo kako bismo najzaslužnijima za obranu domovine pružili sveobuhvatnu skrb prilagođenu njihovim potrebama. Kako su dosadašnjim zakonskim rješenjem statusna i materijalna prava hrvatskih branitelja i članova njihovih obitelji i stradalnika Domovinskog rata bila disperzirana u niz različitih zakona i što je stvaralo pravnu i egzistencijalnu nesigurnost korisnika, i s tim da je postojeći zakon o pravima hrvatskih branitelja iz Domovinskog rata mijenjan više od 10 puta, analiza stanja pokazala je potrebnu opsežne promjene. Naš cilj je bio jakim zakonskim uporištem, propisivanjem temeljnih vrijednosti na kojima iznikla suverena Republika Hrvatska, te obuhvaćanjem svih hrvatskih branitelja i stradalnika Domovinskog rata u jedinstveni pravni okvir, odati priznanje njihove žrtvi i osigurati zaštitu digniteta Domovinskog rata i svih hrvatskih branitelja. Je li trebalo ovoliko vremena, ministre, da bi uopće zakon došao na vladu? Dakle, ovaj prijedlog zakona je rezultat međuresorne suradnje s nadležnim tijelima, a po prvi puta u izradi zakona sudjelovali su hrvatski branitelji kroz rad projektnih timova. Podsjetit ću da sam nakon preuzimanja dužnosti oformio 11 projektnih timova koji su imali zadaću analizirati različita područja, kako sam naveo već, obzirom da je niz dosadašnjih prava bilo disperzirano po čitavom nizu zakona i drugih tijela. Upravo je to bio cilj, dakle, temeljito izvršiti analizu. I to je ono što je bio osnov za donošenje i osmišljavanje mjera. Mi smo za svaku tu mjeru izrađivali inačice koje su međusobno usklađivali kako bismo u konačnici došli do ovog prijedloga zakona. Ja želim podsjetiti našu javnost da smo temeljito analizirali, dakle, strukturu, socioekonomsko stanje i statuse hrvatskih branitelja, pa je tako, dakle, od 505.694 hrvatska branitelja koja su evidentirana u evidenciji, ono što se naziva danas registar hrvatskih branitelja, danas živi ih 442.710. Da trajna prava po važećem zakonu ostvaruje samo 56.562 hrvatska branitelja, to jest oni koji imaju status hrvatskog ratnog vojnog invalida. Da 82.000 hrvatskih branitelja je nezaposleno i nema nikakva redovita primanja. Da je nakon Domovinskog rata umrlo 54.000 hrvatskih branitelja, nažalost svakim danom sve više, samo u 2017. godini do sada umrlo je 1744 hrvatska branitelja. Dakle, kako je ta analiza stanja pokazala potrebu opsežnih promjena, pristupili smo donošenju novog jedinstvenog zakona koji će hrvatskim braniteljima i članovima njihovih obitelji osigurati odgovarajuću skrb i pravo uvažavajući njihovo zdravstveno i socioekonomsko stanje. Ono što je, navest ću vam samo nekoliko novina, nekoliko mjera,
mjera koje su u ovom prijedlogu zakona. Dakle, ovdje se predviđena je uvođenje naknade za nezaposlene hrvatske branitelje iz Domovinskog rata i članove njihovih obitelji, a taj iznos ovisi o duljini sudjelovanja obrane suvereniteta Republike Hrvatske u borbenom sektoru. Podsjetit ću vas da je ta mjera ranije do 2013. godine egzistirala u okviru Ministarstva hrvatskih branitelja, tada je prebačena u nadležnost Ministarstva socijalne politike i mladih i u konačnici u najvećem broju hrvatskih branitelja ukinuta. Što znači da su hrvatski branitelji koji su nezaposleni i koji nemaju nikakva primanja iznimno ranjiva skupina i da takovih imamo 82 tisuće. Ono što je posebno važno jest sljedeće. Dakle, da se ova mjera uvodi i za djecu smrtno stradalih i nestalih hrvatskih branitelja nakon završetka redovnog školovanja, a za vrijeme nezaposlenosti. Posebno želim naglasiti mjeru otvaranja roka za priznavanje statusa hrvatskog branitelja iz Domovinskog rata i statusa hrvatskog ratnog vojnog invalida iz Domovinskog rata po osnovi bolesti, čime će se omogućiti reguliranje odgovarajućeg statusa. Vama je poznato i našoj široj javnosti, a posebno hrvatskim braniteljima, da je 2007. godine donesen zakon kojim se od tada pa nadalje onemogućava hrvatskim braniteljima steći status hrvatskog ratnog vojnog invalida na osnovu bolesti, a jednako tako 2009. godine donesen je zakon sa kojim se ograničava u buduće reguliranje statusa hrvatskog branitelja. Smatramo da je to apsolutno neprihvatljivo jer imamo iznimno puno teško bolesnih hrvatskih branitelja koji nemaju nikakav status i stoga smo prepoznali ovu mjeru kao iznimno važnu. Ono što je posebno važno je također predviđena mjera iznos najniže mirovine, ovisno o duljini sudjelovanja u borbenom sektoru, se povećava. Snižava se dobna granica za odlazak u starosnu mirovinu, ovisno o duljini sudjelovanja u borbenom sektoru. I tako da medicinska rehabilitacija za hrvatske branitelje iz Domovinskog rata sa oštećenjem organizma kao posljedica sudjelovanja u Domovinskom ratu. Intenziviranje stambenog zbrinjavanja, proširenje i detaljnije uređenje prava na prednost pri zapošljavanju, uvođenje poreznih olakšica za poslodavce koji zaposle djecu smrtno stradalih ili nestalih hrvatskih branitelja iz Domovinskog rata, omoguće rad hrvatskim braniteljima uz mirovinu, potpora za obrazovanje, ono što je posebno važno, uspostava službene evidencije hrvatskih branitelja iz Domovinskog rata koji se koristi u službene svrhe umjesto postojećeg registra koji nema nikakav smisao. Osnaživanje područnih jedinica Ministarstva hrvatskih branitelja po županijama kako bismo bili dostupni našoj populaciji. Da, niz je samo doista. Neke, samo neke od mjera koje su predviđene u ovom, prijedlogu zakona. Nakon što je usvojen prijedlog zakona na vladi, on ide u saborsku proceduru. Kada očekujete da će biti donesen? Pa očekujemo na sljedećoj sjednici u mjesecu rujnu da će biti prvo čitanje i nadamo se da će što prije u skladu sa poslovnikom Sabora biti i drugo čitanje, to jest očekujemo da će svakako do kraja godine biti prihvaćen. Uz središnju proslavu u kraljevskom gradu Kninu, 22. obljetnica Oluje, odnosno Dan pobjede, domovinske zahvalnosti i Dan hrvatskih branitelja, obilježena je u brojnim drugim dijelovima Hrvatske. Iz Vukovara su i ove godine put Knina poletjeli golubovi, središnjim trgom zasvirala je budnica, a prisjetili su se Vukovarci i svih hrvatskih vitezova koji su za jednu od najvećih hrvatskih vojnih pobjeda dali svoj život. S memorijalnog groblja žrtava iz Domovinskog rata u Vukovaru, treću godinu za redom, simbolično su put Knina, kao znak povezanosti ova dva grada, poletjele stotine golubova. Golub je inače od biblijskih vremena poznat kao simbol mira. Zbog toga smo mi zajedno sa koordinacijom udruga proisteklih iz Domovinskog rata u Vukovaru organizirali ovo jedno simbolično puštanje golubova istovremeno i u Kninu i u Vukovaru. A vukovarskim nebom poletjela je opet simbolično i bijela golubica mira. Nek poleti golubica bijela!
Inače, autohtona vukovarska golubica nastala je križanjem nekoliko vrsta zahvaljujući ideji vukovarskog branitelja i poznatog golubara Zlatka Mengesa, koji je želio da uz onu vučedolsku vukovarci imaju golubicu kao simbol mira, ali i žrtve koju su oni dali za domovinu. Meni u tom momentu došao neki klik u glavu, zašto ne bi na figuru vučedolske golubice koja je nađena 308. napravio golub koji će ličiti na to. Evo, napravio sam, sad već imam 10 boja. I u središtu grada simbolični početak proslave Dana pobjede, domovinske zahvalnosti i Dana hrvatskih branitelja. Kao i u Kninu, krenulo je budnicom. Budnica u slavu velike pobjede i u čast palih heroja iz 1991. godine i iz 1995. Počast onima koji su svoj život položili na oltar domovine odana je na Vukovarskom memorijalnom groblju. Mi danas zahvaljujemo Bogu i za sve one ljude koji su ovu domovinu našu uz svekoliku podršku i molitvu naroda stvarali i gradili svojim rukama, umom i srcem. Njima u spomen ispred središnjeg spomenika vijence su položili predstavnici Policijske uprave Vukovarsko-srijemske oružanih snaga Republike Hrvatske grada Vukovara, Vukovarsko-srijemske županije, koordinacije udruga proisteklih iz Domovinskog rata grada Vukovara, predstavnici političkog života i drugi. Najponosniji danas sudionici Oluje, dakako. U tom trenutku vi ne osjećate nešto osim adrenalina i svih prijatelja oko vas što vas gura naprijed i da se oslobodi svaki pedalj hrvatske domovine, hrvatske države. Sad, gledajući sa ove perspektive, iz ovog položaja, to je jedna veličanstvena akcija. Zato je ovo dan ponosa i slave, poručeno je iz Vukovara. Danas se sjećam jednog od najslavnijih datuma hrvatske povijesti koji je omogućio završetak Domovinskog rata, jedne veličanstvene pobjede i koji je omogućio mirnu integraciju hrvatskog Podunavlja. Na nama je sada da, kao što je bila tada velika bitka za Hrvatsku, danas je bitka za opstanak mladih ljudi, opstanak i poboljšanje kvalitete života. S ispunjenjem tih ciljeva bila bi to Hrvatska koju su sanjali i zbog koje su ginuli hrvatski vojnici. Hrvatska im i danas poručuje hvala. Stevo Culej, umirovljeni satnik Hrvatske vojske, u vrijeme Oluje bio je dozapovjednik specijalne policije Vukovarsko-srijemske županije. Željko Mikić, umirovljeni bojnik Hrvatske vojske, bio je zapovjednik bojne 5. gardijske brigade Sokolovi. I dok je Stevo zajedno s oko 200 dečki iz specijalne policije bio sudionikom akcije Oluja, zadaća bojnika Mikića zajedno s ostalim braniteljima bilo je osiguranje istoka Hrvatske od eventualne ugroze teritorija zbog Oluje. Sjećanje Steve Culeja i danas 22 godine poslije kaže isto, gotovo kao i tog 4. kolovoza. Krenuli smo prema Grčacu. Jedinica je bila podijeljena na 3 borbena pravca djelovanja. Svaka je imala po 2 voda. I krenuli smo put Grčaca. Prvi dan smo uspjeli doći do iznad Svetoga Roka negdje. U Gračac su ušli 5. kolovoza. Zarobili su tank, prisjetio se Culej. Planirali su ga upotrijebiti u nastavku borbe. No ubrzo su uvidjeli da im neće trebati. Već je bilo evidentno da oni napuštaju svoje borbene položaje i bježe. Te su oni bili u jednom rasulu neorganizirani. Dokle je išlo to rasulo, dotle da nisu ni znali kako im je stanje na bojišnici. Za samo 84 sata Hrvatske vojne i redarstvene snage, u kojima je bilo ukupno oko 200.000 ljudi, oslobodile su nešto manje od 10.500 četvornih kilometara, odnosno gotovo petinu države, što je utjecalo na završetak rata u Bosni i Hercegovini te skorašnju mirnu reintegraciju Hrvatskog Podunavlja. Akcija u vojnom smislu je bila izuzetno dobro planirana i izvedena.
a najviše zahvaljujući spremnosti hrvatskog vojnika i hrvatskog specijalca. U tako kratkom vremenu je petina Hrvatske oslobođena. Stvoreni su preduvjeti, znači, za normalan život. Protjerali su se oni koji su pljačkali, zlostavljali, uništavali sve ono što je bilo hrvatsko na privremeno okupiranom području. Znači, jedna vrhunska, fantastična akcija, vrhunski zamišljena i vrhunski izvedena. S ciljem prikrivanja nemoći i poraza, srpske snage za vrijeme Oluje granatirale su hrvatske gradove, među njima i Vinkovce. Obzirom da smo mi ovdje kao pripadnici 5. gardijske brigade bili u zajedno sa 3. i 2. postrojbama, štitili smo, znači, područje, zbornog područja Osijek. Sva sredstva smo ovdje imali na raspolaganju i kada im se uzvratilo, vrlo brzo su prestali i to je bilo, znači, samo kratkog daha. Danas, 22 godine poslije, i Stevo i Željko kažu da su ponosni što su bili dio te generacije koja je stvarala Hrvatsku. Tužan sam malo zato što vidim da danas ljudi ne cijene, ne vrednuju tuđu žrtvu koju su ljudi dali za ovu domovinu Hrvatsku, čak ni time da ne izvese ni hrvatsku zastavu stijeg povodom toga dana. Ja sam osobno žalostan, vjerujem bi velika većina mojih suboraca, što evo, i naši Vinkovci su prazni, sve manje mladih ljudi koji ostaju ovdje, loše se živi. Politike su uradile to da nam mladi ljudi nemaju velikog izbora i odlaze iz ovog grada, odlaze iz naše lijepe Hrvatske. To je prema mišljenju ovog hrvatskog branitelja najveći problem. Moramo vratiti živote na ove prostore naše. Prije svega zbog svih koji su utkali živote u temelje slobodne Hrvatske. Svih onih koji su je stvarali i koji su dosanjali stoljetni san hrvatskog čovjeka. Samo u Oluji, prema podacima Dokumentacijskog centra Domovinskog rata, poginulo je 196 pripadnika hrvatskih oružanih snaga. Najmanje 1100 ih je ranjeno, a 15 ih se još vodi nestalima. Hrvatska država bogata je zemlja, odličnog zemljopisnog položaja, zemlja vrijednih ljudi. Unatoč ratu i uništenim tvornicama, unatoč svim financijskim problemima i recesijama, ruku na srce. Ovakav odlazak stanovništva nije se smio dogoditi. U povodu Dana pobjede domovinske zahvalnosti i Dana hrvatskih branitelja, put od Nuštra do Knina, Ivan Butko Gile prešao je biciklom. Bilo je to njegovo veliko hvala svim hrvatskim vitezovima. Sa nama u studiju je 30-godišnji nuštarac Ivan Butko Gile. Ili kako bi Ivan rekao, Gile recite jer me tako svi poznaju u Nuštru. Moje prvo pitanje, jesi li se uspio odmoriti? Svakako da sam se odmorio, znači čim sam došao u Vinkovce, Nuštar, srce ko kuća, to je bio najveći odmor. Uh-huh. 600 km biciklom trajalo je koliko dugo? Drugoga popodne sam krenio iz Nuštra, 4. u 11.45 sam bio na ulasku u Knin, znači Tabo Knin. Uh-huh. Putovanje je vjerojatno imalo i svoje stanke, odmaralo se koliko, Ivane? Naravno, prvo spavanje, Brodski stupnik, ujutro je kretanje bilo u 4 sata buđenje, u 5 je krenula vožnja, cijeli dan spavanje u Petrinji gdje me uvatilo nevrijeme. Znači, spavao sam ispred jednog trgovačkog centra, drugo spavanje je bilo na Plitvicama, uh-huh. Park prirode Plitvice i spavanje iduće je bilo u Kninu na podvoru. Nastojao si da stigneš točno 5. kolovoza u Knin. Stigao si 4. kolovoza u noći na 5. je li tako? 4. kolovoza sam stigao. Cilj je bio, znači, da stignem 5. točno, da stignem, da budem na ulasku u Knin. 20 minuta prije sam stigao. To je ono, uh-huh, s čim sam bio najviše zadovoljan i ponosan, znači da sam stigao na vrijeme.
30 godina, imao si samo 3 godine kada je počeo domovinski rat, dijete si hrvatskog branitelja. Put do Knina biciklom od Nuštra, bilo je tvoja veliko hvala, kao što sam rekla u najavi, svim hrvatskim vitezovima. Pa da, svim braniteljima i naravno braniteljima općine Nuštar, na koji sam ponosan, koji su u ovom putovanju dosta stojao iza mene i podršku davali porukama i lajkovima na Facebook stranici i na svemu. Znači, podrška, velika podrška njihova. Cijeli put si popratio fotografijama. Ja bih molila režiju da nam pusti fotografije. Ti si nama poslao bezbroj fotografija, mi smo tek neke odabrali. Cijeli put si fotografirao, to se objavljivalo na društvenim mrežama i tako su svi oni koji su pratili tvoje putovanje bili u tijeku. Pa da, sve se vrti oko toga. Znači, meni je bilo puno lakše jer sam imao povratnu informaciju, podrške ljudi sa strane koji su lajkali, komentirali, slali poruke, podrške na tom putu. Evo ga, ovo je bicikl s kojim si ti prešao taj put. Da, ovo je bicikl. Znači, prvo stajalište negdje, ovo je Glina već. Tu je sad počimalo već teži dio puta, znači do Gline još nekako išlo, od Gline nadalje to je sve teže i teže išlo. Reci mi, koliko je bilo, evo ga, u Gračacu si, slikao si se uvijek pored svake, fotografirao pored svake ploče. Da, većinom sto oko table, da imam dokaz da sam prošao pored ti, znači od Gračaca do Knina neki 53 km, znači nema apsolutno ništa. 53 km sama čistina, ni trgovine, ni prodavaonice, ni ničeg. Bilo je jako vruće ovih tih dana kad si putovao biciklom do Knina, temperature su zaista se penjale visoko. Kako si izdržao to sve? Pa uz veliku količinu vode, to je ono što je bilo. I problem koji je bio dolazak do same te vode je između naselja, jako je velika kilometraža, jako je velika udaljenost, znači količinu vode koju sam morao nositi sa sobom morao biti. S tim je i teret veći i to je problem. Veći je umor i veći sve, a opet ako se ne ponese vode... Dehidrira se, jel tako? Kada si došao u Knin, tu noć odmah si se susreo sa braniteljima s područja Vukovarsko-srijemske županije. U 12 sati, znači u 12:10 sam već bio u centru Knina dolje, raspremio bicikl i odmah krenio po gradu gdje sam već počimao susretati, znači, ekipu iz Bogdanovaca, Vukovara, Udruga veterana iz Andrijaševaca. Znači, već je bilo dosta naših ljudi dolje. Kada si stigao, rekao si mi da si prvo nazvao mamu. Ona je se najviše brinula. Mama se najviše brinula. Njoj se nisam nikako javljao, jedno sam preko dva brata. Znači, njima sam slao poruke da kažu mami da je sve u redu, da je sve prošlo dobro. Znači, od spavanja do spavanja, samo sam jednom slao poruku kući. Tata isto ponosan na sina. Naravno, što tata je isto ponosan. Učinio ovo u znak zahvale braniteljima. Pa da, svakako, on je bio siguran i znao je da će to odraditi. Ali ono što je zapravo bilo vrlo upitno kad je riječ o ovom putovanju, naime, rekao si mi da nažalost moraš sad ići na operaciju koljena, pa nije baš bilo poželjno forsirati ga ovom vožnjom. Ali žrtvovao si se. Pa žrtvovao sam se i nadam se da doktor neće gledati ovu emisiju. Idem da prekstra, nažalost. Evo, na sreću, idem na operaciju da riješim to, da mogu nastaviti dalje ali sa sportskim aktivnostima. Ta ljubav prema svemu onome što su nam ostavili, dragi branitelji, u zalog, bila je daleko veća i evo ti si ispunio onu svoju želju i došao si biciklom, kao što smo rekli, do Knina. Inače, putuješ i uvijek to svoje putovanje posvetiš nekome, odlažiš za Gospu Mariju Bistricu, opet biciklom. Da, dva puta Marija Bistrica, dva puta Trsat, različitim putevima. Naravno, i ovaj sad Knin sam ukomponirao nekako u to i sve ima svoju neku pozadinu. Zašto to sve? Zašto? Pa zašto? Prije svega, naravno, za branitelje i najviše ovog puta, kao što sam rekao, na Kninskoj tvrđavi, mami sam posvetio.
Dolaziš iz Nuštra, rekao si mi gdje god si stao i rekao, odnosno i na majici ti je pisalo Nuštar. Svi su te jako pozdravljali i bio si strašno ponosan koliko ljudi poznaju od mjesta odakle dolaziš. I Nuštar i kao herojsko mjesto za vrijeme rata. Svakako od Broda, Petrinje, Gline, Gračaca, do Knina, znači gdje god sam stao ili ima neko nekakve veze sa Slavonijom i sve, uvijek sam imao prođu. Ponovit ću još jednom, 30 godina, vrlo mlad, tek 3 godine kada je počeo Domovinski rat. Stalno govorimo o tome da nikad dovoljno priče o Domovinskom ratu. Kao mlad čovjek, evo i sam si dao doprinos na ovaj način. Možda evo samo kratko tvoje mišljenje. Govori li se dovoljno ili se treba još više govoriti o svemu onome što se svakako učinilo za stvaranje mislim države? Mislim da bi se tokom godine trebalo više voditi računa o tome i više posvetiti samim braniteljima i svemu tome što ima veze sa ratom, braniteljima i Hrvatskom. U Kninu si zapalio svijeću, bio na Kninskoj tvrđavi. Naravno, zapalio sam svijeću na Kninskoj tvrđavi, zastava i opet Nuštar, što mi je bio krajnji cilj, znači na Kninskoj tvrđavi, zastava 8 metara sa natpisom i opet Nuštar koji ima svoje posebno značenje. Na godinu opet Knin? Pa ne znam, na godinu vidit ćemo. Imam svoj opet neku viziju šta bi mogao, izvan Hrvatske će ovog puta biti nešto. I opet posvećeno braniteljima? Naravno, braniteljima i posebno uvijek jednoj osobi mimo branitelja. A to je tvoja majka? Naravno. Hvala ti lijepo i želim ti puno sreće na sljedećem putu. Hvala vam. U rubrici Pozitivno donosimo još jednu zanimljivu priču vezanu uz Dan domovinske zahvalnosti. Ovoga puta riječ je o 54-godišnjem Branku Šubiću, sudioniku Domovinskog rata. 5 dana je pješačio od Vukovara do Petrinje da bi 5. kolovoza stigao u rodnu Petrinju. Za ovaj nimalo lagani pothvat pripremao se godinu dana. Ovo su fotografije Branka Šubića iz Petrinje, koji je pješačio 265 km od Vukovara do rodne Petrinje u povodu proslave Dana pobjede i domovinske zahvalnosti te Dana hrvatskih branitelja. Morao sam odhodat 5 dana jer sam to već predvidio od prije. Imao sam 5 postaja u kojima sam se poklonio, zapalio svijeće za sve poginule branitelje i 5. kolovoza na Dan domovinske zahvalnosti stigao u svoj rodni grad Petrinju. 5 dana je trajala njegova pješačka avantura i to čak pod temperaturom od 55 stupnjeva Celzijevih, koliko je uspio izmjeriti na asfaltu u jednom trenutku. Izuzetno vruće vrijeme nije ga pokolebalo, te je na put iz Vukovara prema Petrinji krenuo 1. kolovoza, a dnevno je pješačio po 50 km. Naravno da sam sretan, zadovoljan, posebno ponosan jer doček koji sam ja imao u svom rodnom gradu je još uvijek nešto što ja ne mogu pojmiti. Još uvijek mislim da ja to tako sanjam. Nekoliko stotina ljudi, doček gradonačelnika grada Petrinje i našeg saborskog zastupnika Darinka Dumbovića, doček zamjenika ministra Medveda, mislim da je to nešto što, ne znam, nisam očekivao, ali evo, ponosan, zadovoljan. Branko Šubić, inače sudionik Domovinskog rata, punu godinu dana pripremao se za ovaj težak pothvat. Na tijelu je zaradio nekoliko rana, no zaključio je kako je najvažnije ispunjenje njegova sna, kao i poklon žrtvama Domovinskog rata. Stigli smo do kraja još jedne domovnice. Hvala poštovani gledatelji što ste bili s nama. Domovnicu možete pogledati u repriznom terminu u iduću srijedu u 21 sat. Do gledanja.